Sam trening je nadmašio sva moja očekivanja iz razloga što smo tokom treninga naučili jako mnogo praktičnih vještina koje će trebati svakom novinaru za vrijeme njegovog rada i ono što se ovdje u potpunosti razlikuje od novinarske edukacije koju dobivamo na fakultetima i univerzitetima jeste upravo taj konkretni praktični rad koji se na fakultetu, nažalost, ne uči kroz montažu videa, zvuka, kroz osnovne smjernice u pisanju novinarskih tekstova i u nekoj fotografskim osnovama dobili smo onaj uvid i one osnove i baze kada je riječ o samom novinarstvu. Ovaj trening program je omogućio nova znanja i vještine koje će mi pomoći u mom daljem radu i daljem profesionalnom izazovu. Prvo na fakultetu mi nikad nismo učili o digitalnim medijima i kako ih koristiti, što sam naučila ovdje i mislim da ću to koristiti u budućoj profesiji. Radimo montažu sinoćnjeg koncerta. Pregledavamo ono što smo snimali, dakle radili smo sa 2 kamere, snimali smo iz različitih uglova i sada to pregledavamo, vršimo selekciju, onda ćemo lijepo montirati sve to u jedan lijepi mali film. Ono što me jako raduje jeste da sam radila sinoć, znači jedan zahtjevan dio zadatka i smatram da je uspješno odrađen. To jesu bile fotografije. Kako mogu da primijetim, nisam nikog razočarala. Sinoć je bilo i radno, nekako izazovno to sve prošlo, dan naporan, ali uspjeli smo završiti i obaviti onaj osnovni posao za koji smo bili zaduženi. Ja se iskreno nadam da ćemo mi sve ovo, evo i kroz nastavak ovog treninga, uspjeti da apliciramo, da primijenimo na terenu. Iskreno se nadam da će te priče biti kvalitetne te da ćemo se mi sami kao novinari izgraditi i u nastavku naše karijere. Nadam se da ću sa ovim svime što sam novo naučio ovdje biti još više uspješan u medijskom poslu.